Dobrodošli na kanal Obijanje brava. Sada ću pokazati kako se koristi alat za obijanje katanaca, poznatiji kao češalj. U ovom slučaju koristi se češalj sa 5 zubaca, jer katanac ima 5 pinova. Češalj se gurne do kraja, pritisne na dole i zaokrene. Hvala na pažnji i prijavite se na kanal Obijanje brava.